se mi bavimo, o čemu ćemo govoriti, je jedan novi dijagnostički termin koji mi stručnjaci koristimo, a to je, dakle, ekranizam. Ekranizam je utjecaj ekrana na mozak. Mi, inače, psiholozi, imamo jedan dijagnostički priručnik, DSM-4, koji svako malo ubaciva nekakve nove dijagnoze. Pa ne znam, prije par godina se ubacila dijagnoza autizma koja uopće prije nije postojala. Evo ga, sad se lagano ubaciva jedna dijagnoza ekranizam koja isto nekako prije nije postojala. Evo, vi se smjestite, hvala vam što ste došli. Sjedite se. Prvo ćemo početi od rođenja, evo ga, govorit ćemo o dobi djece sve, dakle od rođenja preko manje djece do tineđera, bebe, do treće godine života. Dijete kada se rađa u svome mozgu, rećemo nešto o kognitivnom razvoju, dakle razvoju mozga, ima sve moguće živčane stanice, neurone, već u svome mozgu. Što se događa? Te same stanice su pojedinačno funkcioniraju. One same ne osiguravaju razvoj kognitivnih vještina. Da bi čovjek imao razvijene kognitivne vještine, potrebno je umrežavanje tih pojedinačnih stanica. Dakle, da svaki ti neuron pojedinačni međusobno bolje komunicira i funkcionira. To, ja kad sam studirala psihologiju, to mi je jako bilo slikovito kad mi kažemo onaj ko bolje kopča, taj je inteligentniji. Upravo se o tome radi. Ko ima bolju povezanost, ti sinapsi, dakle spojeva između živčanih stanica, to ima veći stupanj i mentalnog, intelektualnog razvoja. Često čujemo kao roditelji, kao stručnjaci ovaj termin. Prve tri su najvažnije. UNICEF inače u našoj zemlji i u susjednoj Hrvatskoj ima dosta projekata gdje govori prve tri godine su najvažnije. Zašto su prve tri godine najvažnije i da li je to uistinu tako? I kako to približiti nekako roditeljima? Evo, sad ćemo o tom govoriti. Cilj pravilnog razvoja djeteta, dakle, je stvoriti veze, mi to zovemo bijela tvar u mozgu, između pojedinačnih stanica. To se odvija upravo u prve tri godine života. Kako se te veze stvaraju? Činjenica je sljedeća. Evo što se dogodilo. Istraživanja pokazuju, znači istraživanje magnetskom rezonancom, pokazuje da djeca koja mnogo vremena provode ispred ekrana imaju, dakle, manje bijele tvari u prednjem dijelu, dakle u frontalnom dijelu mozga. Što znači imaju manje bijele tvari? Znači imaju manje spojeva između živčanih stanica. Što znači ako imaju manje spojeva između živčanih stanica? To znači da ta djeca i ti ljudi sporije kopčaju. Što se s tim događa? To znači da sve one funkcije kognitivne koje su u čelovnom mrežju automatski su lošije razvijene kod djece koja više vremena provode ispred televizije. To su istraživanja magnetske rezonance. S čim je to povezano? Povezano je sa sporijim kognitivnim funkcioniranjem, sporijim logičko zaključivanje, apstraktno mišljenje i sa nižom verbalnom inteligencijom. Dakle, niža verbalna inteligencija, to bi vam bilo povezano sa usporen jezično-govorni razvoj. Često je to ona dijagnostika koju djeca dobiju u ranoj životnoj dobi. Istraživanja Japanskog sveučilišta Tohoku, univerziteta, upravo nam to pokazuju da djeca koja više vremena provode ispred ekrana imaju takozvana nakupine zadebljanja na tom frontalnom mrežu, nakupine zadebljanja sive moždane tvari. Istraživanja pokazuju da inteligentnija djeca, odnosno veći kvocijent inteligencije je povezan upravo sa tanjom moždanom tvari. Dakle, djeca koja imaju zadebljanja automatski imaju i niži kvocijent inteligencije. Šta to znači za roditelje konkretno? To znači za roditelje da može, što sam se kao psiholog isto uvjerila, možete roditi savršeno zdravo dijete urednih intelektualnih sposobnosti, koje zbog takvog jednog utjecaja kojem su roditelji kumovali, izlagali svoje dijete u prvim godinama života, prve tri su najvažnije, kao što sam spomenula, od svog zdravog djeteta često roditelji, naravno, nenamjerno i zbog neinformiranosti ili zbog neimanja istinitih i pravih informacija, napravite dijete s poteškoćama.
Recimo, kroz svoj rad sam vidjela od 10 djece, ovako od prilike vam mogu reći, od 10 djece koje vam dođu sa jednom kliničkom pričom, dolaze roditelji i kažu, nas je poslao, ne znam, prvo vas pošalje pedijatar kad dođete kod pedijatra i kažete, ne znam, moje dijete ne gleda me u oči, sporije govori ili nema razvijen govor ili nešto slično, pedijatar obično prvo pošalje roditelje neuropedijatru. Onda neuropedijatar napravi EEG snimku ili magnet ili nešto i obavezno se traži nalaz i mišljenje psihologa. Ono što je meni iskustvo pokazalo, od tih 10 djece koliko dođu sa simptomima, usporen jezično-govorni razvoj, poteškoće pažnje i komunikacije, ne uspostavlja vizualni kontakt. Od njih 2 ili 3 uistinu imaju nekakvu ozbiljnu dijagnostiku. Ostalih 8 ostavljaju savršeno jednaku kliničku sliku, ali u pozadini te kliničke slike nije riječ o nekakvom poremećaju, nego je riječ jednostavno o poteškoćama do koje je dijete razvilo zbog izolacije za vrijeme sjedenja pred ekranom. O kakvoj izolaciji je riječ i odakle je dijete u toj izolaciji? Ovo je recimo prikaz magnetske rezonance kroz dob djeteta. Sad pogledajte, samo da se vratim malo prije na ono što smo govorili, pogledajte koji je utjecaj za dob od 5 godina, od 10 godina i kod odraslih. Što je dijete manje, to je utjecaj ekrana na iskrivljeni način rada mozga veći, odnosno oštećenja i disbalansi u radu mozga su veća kod manje djece. Zašto? Zato što taj broj neurona živčanih stanica kod djece je najveći i kako mi se odrastamo, kako vrijeme prolazi, neuroni u mozgu lagano prirodnim postupkom propadaju. Dakle, djeca su najveći kapacitet. Djeca su najveće spužvice koje sve upijaju. Zbog tog je manji utjecaj ekrana na odrasle osobe, jer mozak manje stvari registrira i manje je otvoren za nova učenja. Djeca su savršeno otvorena za nova učenja. Njihov mozak savršeno upija. Što upija? Upija ono čemu je dijete izloženo. Čemu će dijete biti izloženo? O tom odlučuju roditelji. Prve 3. Ključne su za razvoj mozga, jer mozak raste brže nego bilo koji drugi organ u tijelu. Tijekom ovog perioda dječji mozak je osjetljiv na sve, i na pozitivne i na negativne efekte. Idemo dalje. Kako djeca do 3. godine vide ekran? Često čujem kako roditelji kažu, pa neka tamo gleda neke crtiće, ajde nek se malo zabavi, pa to mu je dobro za njega, to su neke poučne igrice, o čemu ćemo isto nešto reći ili slične stvari. Jako je važno da imate ovu informaciju od nas stručnjaka. Djeca do 3. godine života vide ekran, dakle dvodimenzionalna slika u kojoj se sličice jako brzo izmjenjuju. Da bi dijete znalo značenje tih slika i povezanosti slika međusobni, mora imati razvijene druge centre u mozgu i druga razumijevanja koja može razviti jedino kroz interakciju sa roditeljima, odnosno sa živim ljudima. Kad dijete gleda te sam vizualni sadržaj, uopće ne razumije značenje tog sadržaja, jer nema ga s čim povezati. Mi učimo uvijek na način da nešto novo povežemo s nekim našim starijim iskustvom i tako mozak se nadograđuje. Kod djeteta, dijete nema iskustva, nema već pohranjenih informacija i taj sadržaj koji gleda nema s čim povezati. Taj sadržaj zbunjuje djetetov mozak i ne potiče njegov razvoj. Što znači ne potiče? Gledanje u ekran, za razliku od svih onih informacija što kroz medije možete čuti, to su neke interaktivne igrice, to razvija mozak, to potiče inteligenciju, to vam ja kao psiholog odgovorno tvrdim, to vam je sve, to jedan veliki upitnik možete staviti. Zašto? Jer jedino živa interakcija potiče djetetov mozak na povezivanje moždanih stanica, odnosno na stvaranje onih sinapsi, odnosno bolje mreže rada neurona, odnosno porasta bijele tvari, odnosno porasta inteligencije. Sama dvodimenzionalna slika ekrana ne potiče razvoj djetetovog mozga. To su vam pokazala znanstvena istraživanja. Dakle, nije problem što dijete radi,
dok gleda televiziju. Problem je što dijete ne radi. Često roditelji kažu, pa stvarno ne znam, možda malo pretjerujete, tamo se gledaju neke samo crtići, barbike ili autići, ne vidim što je sad tu sporno. Nije to ništa sad sporno, čak ne gleda ni na nasilje, ne damo mi njemu nasilje, nema šanse, on samo tu sjedi i gleda te crtiće. Koliko sjedi i onda dobijete informaciju. Pa dok skuha ručak, pa dok usisam, pa malo kad sam sa prijateljicama na kavi, pa malo dok tata gleda utakmicu, pa malo i onda vam se tijekom dana zbroji minuta i zbroji sati. Evo, svi vi roditelji ovdje koji jeste, možete slobodno voditi evidenciju spontanu. Sebe u tri dana, ne trebate uopće u tjedan dana, u tri dana da pišete, ne znam, na frižideru, na radnom stolu, negdje, koliko minuta je vaše dijete izloženo ekranu, bilo kojem ekranu. I kad vi to u konačnici svoga dana zbrojite, imate tu činjenicu. To vrijeme dok je dijete pred ekranom, ono ne radi ništa drugo. Dakle, u čemu je problem? Problem je u senzomotorici. Kad kažem prve tri su najvažnije, sigurno ste čuli, znam da ima u Mostaru, u Caritasu, ili gdje već sobe za senzornu integraciju, vi ovdje imate u centru Marija Naša Nada. Svi stručnjaci mi koji se bavimo djecom, stimuliranjem djece, ranim razvojem, poticanje djece da izađu iz tih poteškoća koje imaju, bavimo se senzomotornom integracijom. Šta to znači? To znači da dijete treba poticati i da sva osjetila djeteta treba poticati. Kad dijete sjedi ispred ekrana, ono je potpuno isključeno od svih drugih stimulansa osim vizualnog. Dakle, svi drugi centri u mozgu potpuno su opušteni i isključeni. E, onda imam ja, recimo, sad ću vam ja govoriti neka svoje iskustva, budući da sam iz Livna, nema tih roditelja, pa se niko neće na mene ljuti. To mi je super stvar. Ali sigurno se nalazi ovdje isto slična stvar, jer radim u Mostaru, već 2 godine imam i slično iskustva. Recimo, dođe vam roditelj koji kaže, moje dijete savršeno slaže puzzle. On je genijalan u tome. I ja se sad mislim, aha, šta mi sad to znači? Govor nikakav, pažnja nikakva, ne možete ga pridobiti. Dok vi hoćete stupiti s djetetom u kontakt, on već prevrće, sve okreće, ne odgovara na upute, isključen totalno. Ali puzzle savršeno slaže. Znači, o čemu se radi? Radi se o djetetu koje je vrijeme provodilo ispred ekrana. I savršeno ima predstavu vizualne percepcije. Zašto? I to je dobro razvilo. Zato što je tome bilo poticano. Dakle, njegov mozak zadužen za te sposobnosti je uvježbao to jer je to trenirao. A zašto ne govori? Zato što nije vježbao. Zašto mu je fina motorika loša? Zato što nije vježbao. Zašto mu je bilo što drugo loše? Zato što to nije vježbao. I onda vidimo da je to u biti dijete sa zdravim mozgom koji je imao u sebi kapacitet koji nije razvilo. Zašto? Zašto ja ne znam njemački? Pa ne znam, vjerojatno zato što ga nisam učila. Ili ne znam, zašto ne znam svirat klavir? Nikad nisam učila. A istraživanja kažu da smo mi svi visoko nadareni za glazbu. Samo taj centar treba poticati u ranim razvoju i kasnije ono što smo potakli samo nastavi napredovat. Ne mogu ja sa 40 godina sjest za klavir i svirat kao neko od 10. Centar u mozgu mi je odumro. Zašto? Nisam ga koristila. Isto se događa i kod male djece. To je nevjerojatno kad roditeljima kažete da postoji optimalna razvojna faza. Šta znači optimalna? Mozak u toj dobi uči to. Govor, recimo. Prve 3 godine. Ako vi tada dijete ne stimulirate, povežemo mozak recimo kao glina. Ako je mlađi, on je mekši i bolje ga može oblikovati. Što vrijeme prolazi, postaje krući. I teže je i tom mozgu da usvoji jednu vještinu koju nije usvajao u optimalnom vremenu.
I onda se dogodi da roditelj mora odabere, naravno, puno više truda ulagati u to svoje dijete da bi razvio onu sposobnost koja uz puno manje truda mogla se razviti u vremenu kad je se trebala razvijati. I onda ja kažem roditeljima koji mi dođu tako 2, 3, 4 godine, dijete ima ADHD, mislim, ima nekakva ponašanja koja odgovaraju poteškoćama pažnje, koncentracija, autizma, usporen jezično-govorni razvoj i sva ta priča, ja im kažem, slušajte, a šta ćemo sad, treba sad ovo, treba ono. Znači, sada treba maksimalno se uložiti u to dijete, stimulirati dijete sa što više terapije, logoped, defektolog, radni terapeut, psiholog, svaku metodu, učiteljica naravno u predškolskoj dobi, tete u vrtiću, sve maksimalno treba iskoristiti kako bi se poticao razvoj u toj dobi. Jer ako vi to sad čekate, mi često u Livnu, ja čujem, ne znam, vjerojatno i ovdje, roditelji govore ili im je neko tako, kaže, majde, ujko mi je bio sličan, ili stric, ili ne znam, neko takav, kasnije će progovoriti, onda imaju termin koji ja ono dobijem fraz kad čujem, tipa nadoće, izaće. Kužite, neće nadoći, izaće. Ja sam majka troje djece, ja isto kad je nešto u pitanju moje djece, često moje kolegice, i radim u županijskoj bolnici, kažu, joj, ti uvijek dolaziš bez veze. Ja kažem njima, okej, meni je s tim super. Ja volim dolaziti bez veze. Jer više volim dolaziti bez veze, nego doći i da kažete mi, a joj, zakasnila si. Kužite, često se to događa između nas stručnjaka. Često dođete kod jednog stručnjaka i kaže ono, a daj, dođite vi tamo u predškolskoj dobi, tad ćemo malo raditi neke tretmane, vidjet ćemo. I onda dođete u predškolsku dobu, ono, 6 godina, 5, dijete treba krenuti u školu, jer imate 9-godišnje, imate kao i mi. I sad ono, treba dijete ići u školu na jesen, 5 mu je godina, s njim treba raditi 2 godine barem. Ali vi ste bili kod stručnjaka kad imao 2-3 godine. I on vam je rekao da uđete u predškolskoj dobi. I vi se uvjeravate stručnjakom, ali to vam neće pomoći. Ono što mi je važno jest probuditi svijest kod roditelja, da su oni odgovorni za svoje dijete. Nisam ja kao stručnjak. Kužite, ja mogu, sad karikiram, ja mogu totalno imati loš dan ili reći neku glupost vama ili ne voliti svoj posao i reći, ma sve je u redu, ajde, dobro će to biti, izaće to, samo pustite vi njega, vidite kako je rumen, ništa, on je, kaže, moja kolegica, vidjet ću ova kolegice, dvije liječnice se raspravi i kaže, ma je li ne umro onaj što je jučer bio kod nas nahitno, a mi mu rekli, ma ko odbr da si odvaljen, umro čovjek, umro. A došlo neko nešto ga stezalo vamo tamo, izmjerili mu u tom trenutku, stvarno se bilo super. Kužite, hoću vam reći da uvijek treba raditi dodatno sa djetetom. Da smo mi stručnjaci, oni koji pružaju određene usluge, a roditelj je menadžer svoga djeteta. I voditi dijete na što više tih nekakvih stručnih terapija, stručnih mišljenja, kako biste vi imali jasan uvid do kud je vaše dijete stiglo, koji problem ima i što sve treba poduzeti i što vi trebate poduzeti da radite svojim djetetom. Senzomotorika. Dakle, moja kolegica, ja idemo u Zagreb na edukaciju iz floor terapije i pita mene moja ravnateljica liječnica, kolegica defektologinja, kaže, šta je to floor terapija? Ja kažem, to je sjedeš na pot igraš se. Zbog toga ja plaćam vama Zagreb, pa vi niste normalne. Upravo se o tome radi. Rad sa djecom i poticanje senzomotorike nije nikakva specijalna stvar. To je svakodnevna interakcija. To svaka majka koja kaže djetetu, ne znam, razvrstat ćemo bijelo i crno rublje, to je vježba, to je defektologija, to je logopedija i to je psihologija. Stavljat ćemo, ne znam, štiparke u korpicu, stavljat ćemo, ne znam, špagete u galončiće, to je vježba. Svaki otac koji kaže svom djetetu, ne znam, ićemo sad zajedno popraviti biciklo, dodaj mi taj ključ, tolike veličine, ili ne znam, idemo sad
kamenčiće neke po veličini redakti. To je interakcija sa svojim djetetom. To mi isto stručnjaci radimo, ali mi to radimo pola sata, par puta tjedno ili jedan put tjedno. To nije dovoljno. Senzomotorna integracija, senzomotorna stimulacija mora biti svakodnevno više satna da bi vi imali efekt i da bi se mozak pravilno razvio, da bi se stvarala mreža neurona u mozgu i da bi vaše dijete bilo mentalno zdravo i sposobno iskoristiti svoju inteligenciju. Postoje li pametne igrice za djecu? Ja sam vam već odgovor dala. Dakle, da bi dijete, a pogledajte ovog bebača, a pogledajte ga, sigurno je mater malo sad ono opuštena, zna da je na sigurnom. A vidite, on totalno na nesigurnom. On je na najtanjem ledu. A majka ga gleda i kaže, moja vidi moga sina šta je na sigurnom, sad sam mirna. Evo, sad mogu nešto obaviti. Dakle, da bi dijete nešto učilo, potrebno je da njegov mozak već razvije mrežu neurona na koju će te nove informacije pasti. Djeca do treće godine života uopće nemaju kapacitet za učenje bilo čega preko ekrana. Samo uz aktivnu interakciju.